U srednjoj školi Arboretum Opeka Marčan potpisan je ugovor o izvođenju radova na rekonstrukciji i opremanju dvorca Opeka za potrebe Regionalnog centra kompetentnosti u poljoprivredi, vrijedan 36,8 milijuna kuna. Ugovor su potpisali predstavnik izvođača radova Antonio Deranja i ravnateljica škole Rajka Tršinski. Nažalost, u državi taj sektor nije baš interesantan i recimo odaziv učenika ili njihovih čak roditelja koji često odlučuju, naprosto se smatra da za poljoprivredu ne treba ići u školu. Jel? Međutim, naravno, to koji u svakom zapravo zanimanju nije točno, jer postoji takva tehnologija vrhunska, a koju nadam se će upravo za 2,5 godine biti prisutna i u našoj školi, odnosno konkretno u tom regionalnom centru kompetentnosti. Ali osim značaja za školu, ono što je već višekratno danas rečeno, to je sigurno i za samu općinu Vinica. Škola će kroz projekt dobiti nove programe, čime će se povećati interes za poljoprivredu. Smatram da će to biti i sa svim onim pripadajućim laboratorijima i tehnološkim, da tako velim, pomagalima koje će to omogućiti, ali smatram da je to i stepenica više. Dakle, moći će se, kad se to sve skupa osmisli, organizirati možda i nekakvi europski kongresi i nešto takvoga, jer sam Arboretum ima i tu svoju prirodnu ljepotu, ima dosta i autohtonog drveća, ali ima i nekih stvari koje će se moći razvijati kroz, evo, spomenuli smo banku sjemena recimo, koja bude sadržana u toj priči, zatim neke druge, ne znam, kvalitetu vina, vinica je poznata po tome. Smješteni kapaciteti s 50 kreveta, vrijedna oprema za praktikume i laboratorije, novi kurikulumi, genetska baza sjemenja, laboratorij za analizu tla, vina, octa, meda i biljnih ulja, centar za floristiku, vinski praktikum, vinski podrum i kušaonica vina. Samo su dio sadržaja koji će biti rezultati projekta. Danas smo došli do te faze izvođenja radova i veseli me da bi kroz 2,5 godine napokon ovo bilo privedeno kraju. Ali ono također još bitno za naglasiti, mi smo jedina županija koja gradi 2 centra kompetentnosti u poljoprivredi i zdravstvu i da su za to osigurano, da je osigurano 180 milijuna kuna europskih sredstava. Ostalo ćemo naučiti sami. Obnovit će se dvorac Opeka, obnovit ćemo Arboretum koji je najvredniji u kontinentalnom dijelu Hrvatske. Samim time vinica dobiva na dodatnoj vidljivosti i prepoznatljivosti, također i Varaždinska županija i cijeli ovaj kraj. Znači, smatram da izvođenjem, odnosno provedbom ovog projekta, svi dobivaju. Ukupna vrijednost projekta rekonstrukcije dvorca Opeka za potrebe Regionalnog centra kompetentnosti u poljoprivredi je oko 43 milijuna kuna, od čega oko 30 milijuna osigurano iz europskih fondova. Za samu uspostavu centra u sklopu drugog projekta odobreno je još oko 49,3 milijuna kuna bespovratnog EU novca.